Reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena je od Mađarske u ključnom duelu za opstanak u društvu najboljih lige nacija. Mađari su u Zenicu došli puni samopouzdanja nakon što su par dana ranije osvojili bod protiv Nizozemske da bi na kraju upisali pobjedu od 2-0 na Bilinom polju. Ovim porazom izabranici Sergeja Barbareza su došli na prag ispadanja iz elitne divizije. Na samom početku ovog videa želim naglasti da zbog privatnih obaveza nisam bio u mogućnosti ranije je postaviti video na YouTube kanalu. Također želim biti transparentan s vama i reći da je kanal u posljednje vrijeme zahvaćen raznim blokadama i obstrukcijama koje utječu na sam proces. Hvala vam na razumijevanju osokoljena solidnom partijom protiv favorizovanih Njemaca par dana ranije, teremijem protiv iste selekcije Mađarske prije mjesec dana u Budimpešti, reprezentacija BiH s dosta više optimizma dočekala je Mađare u Zenici, ali to na kraju nije donijelo rezultat. Nakon četiri odigrane utakmice Bosna i Hercegovina zauzima posljednje mjesto na tabeli sa jednim osvojenim bodom, dok je Mađarska treća i sva je prilika da će završiti na toj poziciji, iako u ovom trenutku ima isti broj kao nizozemska. No valja napomenuti da nizozemci već u sljedećem kolu mogu zacementirati drugo mjesto jer i čeka duel na domaćem terenu protiv Mađara. Prve dvije pozicije i dalje drže Njemačka i nizozemska koje će kako stvari sto igrati u drugom krugu ovog natjecanja. Selektor Sergej Barbarez je za utakmicu protiv Mađarske bio bez dva standardna prvotimca Adriana Leona Baršića i Ermedina Demirovića koji zbog suspenzije žuti kartona nisu imali pravo nastupa u četvrtom kolu. Uzmeli se u obzir i izostana kamara Dedića, Barbarez je praktički ostao bez tri startera za najvažniji duel Lige Nacija. Umjesto Barišića na teren je istrčao Ermin Bičakčić, dok je mlad Jesmir Bajraktarević zamijenio Ermedina Demirovića. Za 19-godišnjeg futbolera New England Revolutiona ovo je bio prvi start u A selekciji BiH. U seniorskoj reprezentaciji debitovao je i Najlo Merović, no za futbalera Osijeka je to bila utakmica za Zaborav. Početak utakmice najavljivao je dobar rezultat za Zmajeve. Već u 30. sekundi Jusuf Gazibegović je iskoristio grešku odbrane i gostiju, ali je šutirao pored gola. Nedugo kasnije uslijedila je najbolja akcija za Bosnu i Hercegovnu na ovoj utakmici. Harisaj Radinović je u 14. minuti ostavio sjajnu povratnu loptu za Benjamina Tahirovića, ali njegov šut je otišao tik pored stative Mađara. Nakon te dvije šanse za Bosnu i Hercegovnu, gosti su se razigrali i pokazali da su u Zenicu došli po tri boda, ali je udarce protivničkih igrača ukrotio golma Nikola Vasilj. Kada se u finišu prvog poluvremena smirila situacija na terenu, Bosna i Hercegovina je primila gol u najgore mogućem trenutku. Soltan Nadži je gunuo sjajnu loptu za Dominika Šobošlaja, a veznjak Liverpoola je iz okreta pogodio u mrežu Bosne i Hercegovine. Do odlaska na odmor Edin Džeko je mogao poravnati rezultat, ali je bio neprecizan nakon udarca u sudijskoj nadoknadi. Drugo poluvrijeme nije moglo gore početi po Zmajeve. Debitant Najlo Merović koji je ušao u igru na poluvremenu skrivio je 11 terac nakon samo 5 minuta debija, a Šobošla je drugi put matirao naše golmana za veliko vodstvo 2-0. Džeko je u par navrata pokazao zašto je i dalje nezamjenljiv član naše reprezentacije, pa je do kraja bio jedina prijetnja po gol Mađara, ipak golman Denes Dibuš nije se dao savladati. Mađari su do kraja uspjeli sačuvati prednost i tako došli do velike pobjede protiv Bosne i Hercegovine. Koliko je poraz teško pao futbalerima, možda najbolje govori situacija nakon posljednjeg zvižduka. Naime, najvatreniji navijači reprezentacije Bosne i Hercegovine, BH fanatikosi pozvali su igrače da im se pridruže ispred trbine, ali su Zmajevi to odbili i otišli u Svlačionicu. BH reprezentatici su uputili aplauza, onda se zaputili u Svlačionice, što se svakako nije dopalo najvatrenijim navijačima Bosne i Hercegovine. Portal za statističke podatke SofaScore je na osnovu svog algoritma koji računa preko stotinu podataka ocijenio BH futbalere na sljedeći način. U redovima Bosne i Hercegovine najbolji je bio Armin Gigović sa ocjenom 7,2. Rezervista Dario Šarić dobio je drugu najveću ocjenu na utakmici od svih BH futbalera 7,1, dok jedin Edin Džeko ocjenen sa 7,0. Najloši ocjenjen igrač Bosne i Hercegovine bio je debitanto Merović sa ocjenom 6,2 za 45 minuta igre na Bilinom polju. Kod gostiju očekivano najbolji je bio Šobošlaj sa ocjenom 9,0, slijedi ga Nađi sa ocjenom 8,2 te zanimljivo golman Dibuš sa ocjenom 7,8. Nažalost, velike su šanse da krovna kuća evropskog futbala kazni nogometni futbalski savez BiH. Neobična scena viđena je na kraju utakmice kada su gostujući navijači počeli skandirati protiv Srbije. Tačnije s tribine gdje su bili smješteni Mađari čule su se užasne poruke našim istočnim susjedima, a neprimjernom skandiranju su se priključili naši navijači, tačnije dio njih koji je ostao i dalje na tribini. Osim ovog ružnog incidenta, cijeli meč je protekao u feri korektnoj atmosferi kako na tribinama tako i na terenu mađarski i naši navijači naizmjenično su zajedno skandirali mađarska i bosna a u oči utakmice su gosti podigli parolu na kojoj je pisalo žrtve poplava počivajte u miru kakav će biti epilog svega ostaje za vidjeti ali imajući u vidu stroge mjere u efe bit će veliko iznenađenje ako bosna i hercegovina prođe nekažnjeno kao i mađarska nakon utakmice uslijedile su izjave aktera meč igrača, počeš od selektora Sergeja Barbareza, pa poslušajmo. Sigurno da je iskoristila one šanse što je imala, da je u tim nekim zračnim duelima, pogotovo u prvom problemu, pokazala više muškosti i gdje na to jednostavno nisam imali odgovora. A inače, ovaj... Ne mogu reći da sam vrlo zadovoljan kako su momce odradili posao, kako su borili tijeli, kako su ponosni da nose ovaj dres i nije ovo ni kraj svijeta, utajemca izgubljena na jednom velikom nivou i idemo dalje. Pa sigurno kad imate ovaj, takve igrače u svom timu da, da oni prave prevagu bez obzira na kojem dijelu igraju, večeras po toj nekoj lijevoj strani, ali opet kažem, golovi su pali i jedan i drugi iz, iz naših grešaka, ne jedne, nego više njih i ovaj, mislim, na ovom nivou se te greške kažnjavaju. Nažalost, mi nismo uspjeli zabiti naše šance i to je ta razlika. Šta možemo očekivati? Očekivati da da treniramo dalje, da igramo dalje, da imamo, odigramo još dvije utakmice što postoje. Zašto bi se predavali? Te utakmice odrati i zanalizirati sigurno ovu utakmicu. Kažem vam, razlika čitave utakmice bile da su oni iz, iz, jedne šanse zabili dva gola, ovaj, da mi nismo svoji tri, četiri iskoristili, pogotovo taj početni dio dominacije, ali to je taj nivo, to je greške i, i to je sva razlika Pa dobro, govorili smo da je, da je Mađarska nekako, da smo mi njoj najbliži nekom kvalitetu i da možda u se kući možemo pokušati ovaj, da, da upišemo tu prvu pobjedu i zato je bio s te strane i i par izjava i malo optimističnih izjava što je sasvim normalno jer igrate kući i želite da, da, da ostavite, ostvarite pozitivan rezultat e, kažem vam nema tu, nema tu puno neke filozofije zabiješ ili ne zabiješ napravimo dvije tri greške u, kod prvog gola kod drugog gola imamo debitanta, to je, to je stvar koja se dešava, radi malo nervoze i svega. Momka sam morao, ovaj, morali smo ga svi nekako malo ohrabljivati, jer to je sastavni dio futbala, sastavni dio života, da imate i loše strane, i e, iz ovoga se sam može samo učiti i, i biti, što stalno govorim, biti realan i, i, ovaj, i samo istih nekih principa možemo napredovati. Pa to sam i rekao, da je ovo prva utamca, gdje mi... E, od tog realnog momenta da smo u stanju da kažemo da želimo da napadnemo Mađare, to je da pokušamo ovaj, ovu utakmicu pozitivno da završimo. I svi su to i svi su ostali neki napredak do sada i, i pogotovo iz tog nekog karakternog dijela, ali ne znam, možu, kažem vam, upravo problemno je bilo neki, malo nam je muškosti falilo, malo nam je hrabrosti falilo. Mislim, to i stan govorim bez obzira kako god igrate, svako može loš dan imati i to je isto sastavni dio futbala. Morate pokušati da biti hrabri, jer stvarno, ovaj, ja na kraju krajeva sam vrlo, vrlo ponosan na njih, vrlo ponosan na njihov pristup, ponosan kako nose ovaj dres i to je, kažem sastavni dio sporta, glava idu gore, idu analize, imamo dovoljno vremena i spremimo se za zadnje dvije utakmice. Mm. Naravno, legitimno pitanje. E, ja vidim to da iz ovoga što smo mi stvorili da treba se sljedeći ste, e, stepenca je rezultat. I zato smo i želi, danas da nešto napravimo, zato smo i željeli, danas da nešto iznenadimo, želi smo da promijenimo i sistem, da stavimo i, i Gazimbegovića i, i Hajradinovića na njihove prirodne pozicije, znači da im dajemo slobodu kakvu imaju s opcijom naravno ako to ne, ne, ne funkcionira da se vratimo u stari sistem znači sve je nekako bilo podređeno igračima i, i stvarno ne mogu kažem vam nivo je gdje se svaka greška s druge strane iskorištava mi nismo dali golove iz tih nekih šansi e, vidjeli smo da možemo oni su priveli tu utajicu kako su priveli e, drugo vrijeme je još bilo e, ofanzivnije i dosta neki centar šuta a, sa strana i, i prodora, pogotovo s desne strane, nekako smo se tu više skoncentrisali. Najlo Merović ikako je skrivio ovaj penal, ali, ali je to do, dosta toga uradio za naš ofanzivni dio a, igre i kažem vam, ide analiza, ide u razgovori, a, nikome nije, ne daj Bože, kraj ovdje u repstaciji, nego čak a, što više, kažem vam, ponosa na njih kako, kako, žele, kako, kako su tužni posle ovakvih utakmica, jer, jer to sigurno pogađa i na meni je da ih, da ih vratim opet normalu. Srećom idu sutra u klubove i nadam se tom nekom brzom pozitivnom dijelu, ovaj, to je s rezultatima što će doživiti oni vidimo se za mjesec dana. Reprezentaciju Bosne i Hercegovine očekuju još dva meča Lige Nacija. Zmajevi će 16. novembra gostovati u Njemačkoj na Stadionu Europa Parku Freiburgu. UEFA je zabranila organizovani dolazak naših navijača na tu utakmicu, pa će gostujući sektor biti prazan. Razlog je nepristojno ponašanje naših navijača na gostovanju u Budimpešti. Tri dana kasnije Bosna i Hercegovina će u posljednjem kolu grupne faze dočekati nizozemsku u Zenici. Interesantno je Džeko, Nikola Vasil i Nikola Katić su odigrali sve minute u četiri meča Lige Nacija, dok su Zmajevi ukupno postigli tri gola. Džeko je postigao dva, a Demirović jedan. Asistencije su obilježili Husein Bašić, Bajrak Tarević i Tahirović. Suma sumarum, Bosna i Hercegovina nije uspjela osvojiti ni jedan poen u oktobarskom ciklusu. Uslijedio je poraz protiv Njemačke 2-1, iako ruku na srce je moglo ili, bolje rečeno, trebalo biti dosta veće cifre a onda i zabranici Barbare zadoživjeli su novi poraz protiv Mađarske. Čudne utakmice za analizirati s obzirom na izostanke, na propuštene prilike i veoma jeftine primljene golove. Očigledno je pred Barbarezom dugi naporan rad kako bi uspio vratiti Bosnu i Hercegovinu na pobjednički kolosijek. Bosna i Hercegovina je bez pobjede više od godinu dana, a u 2024. godini je upisala šest poraza i jedan remi. Nažalost, sve su prilike da ćemo tekuću godinu završiti bez pobjede i na jedan veoma ružan način dočekati kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. U decembru ove godine će biti održan žrijebi za kvalifikacije za svjetsko prvenstvo 2026. godine koje se igra u SAD u Kanadi i Meksiku. Imajući u vidu trenutnu situaciju kako na tabeli Lige nacija, tako i na Fifinoj ljestvici, Bosna i Hercegovina će po svemu sudeći biti u trećem šeširu uoči kvalifikacija. To bi u praksi značilo četiri utakmice protiv jačih ekipa od nas, ali i četiri utakmice protiv ekipa slabijih od nas. Podsjećanja radi na Mundial će se direktno plasirati ekipe koje završe kao prve u grupama, šansu preko baraža tražit će drugoplasirani timovi, kao i one reprezentacije koje to osiguraju preko Lige nacija. Za sami kraj želio bi da se zahvalim na podršci na YouTube-u, a pretodnih dana kanal je doživio dva velika dostignuća. Naime, prebacili smo brojko 4000 pretplatnika i 2,5 miliona pre gleda veliko hvala od srca i nadam se da ćete i u buduće biti dio ovog kanala. Cilj je da ovu godinu završimo sa 5000 pretplatnika. Zbog toga like, share, subscribe, sve te dobre stvari i još jednom veliko hvala. Pozdrav!